Dragi gledatelji, dobar vam dan. Gledate još jedno izdanje emisije Izlet Ekspres, emisije u kojoj vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. I ovoga tjedna za vas smo pripremili mnoštvo zanimljivih priča, kao i najava za brojne manifestacije koje možete posjetiti. Stoga ostanite s nama u sljedećim minutama i pogledajte što smo vam pripremili. U ovotjednom Izlet Ekspresu posjetili smo Kostelsku pištolu, otkrivamo atrakciju u Tehničkom muzeju i najavljujemo Kutinsku biciklijadu te Kup Moslavine 2017. Od posljednjeg izdanja Izlet Ekspresa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke od njih i posjetili, ako niste, razloga za brigu nema. Kratki pregled pogledajte u našoj rubrici Dogodilo se. Na ovogodišnjem međunarodnom Naj festivalu predstava za djecu koji se održava do 23. travnja u Zagrebu pod produkcijskim vodstvom matičnog kazališta Žar ptica, posjetitelji imaju priliku vidjeti niz neobičnih predstava koje animiraju publiku i educiraju gledatelje svojim pričama. Vidjela sam svašta, vidjela sam vrlo zanimljivih predstava i bilo je teško izabrati jer je bila sam ipak ograničena brojem predstava koje mogu ući na festival, tako da sam odabrala 9 hrvatskih predstava i 4 strane predstave. Strane predstave dolaze iz Izraela, Bosne i Hercegovine, Finske i Španjolske. A hrvatske predstave dolaze naravno iz Zagreba, Pule, Osijeka, Zadra i Splita. Nešto što je novina i što je, rekla bih, trend je predstave koje tematiziraju ekologiju. Ekologiju, znači, ali sve predstave koje dolaze zapravo afirmiraju neke pozitivne vrijednosti. Sve predstave su suvremene, vezane za lokalne ili globalne sadržaje naše stvarnosti, kao što su potraga za prijateljstvom, ljubav roditelja, problemi razvoda u dječjim životima, te ljubav i humanost prema bližnjima koji nas okružuju. Kad sam trebala revitalizirati kazališta, sam pored drugih akcija organizirala i ovaj naj festival, odmah sam ga tako skromno nazvala. Međutim, on je opravdao sve svoje naj i još i više tijekom godina, zato što je to upravo bilo stjecište najboljih predstava iz Hrvatske, a poslije kako se to gomilalo, onda smo morali napraviti neki izbor, pa su bili onda selektora, izbornicu smo uveli i izbornike i onda smo postali međunarodnim festivalom, tako da ove godine je 14 predstava koje je izbornica Željka Turčinović izabrala, držim da su iznimne, da će žiri imati velikog posla, a najvažnije od svega da će djeca uživati u ovim praznicima, u divnim predstavama i da će sve to uživati besplatno. Humor, pokret, kostim i glazba glavni su elementi svih predstava u kojima uživaju i najmlađi. Rijetko kad idem s mamom, idem sa školom, idem najviše sa mamom. Bajka, Žar ptici, svakako su mi dobre. Volim sve predstave. Predstava Juha od Bundeve kazališta Lutaka Zadar ima da te ima Istarskog narodnog kazališta iz Pule, kao i predstava Lara u svijetu životinja putujuće kazališta za djecu i odrasle Smješko iz Zagreba samo su neke od edukativnih predstava u kojima mogu uživati svi posjetitelji. Na Strugaču, jednom od najviših zagorskih bregova, se već niz godina na uskrsni ponedjeljak okupljaju traktoristi s područja cijele Krapinsko-zagorske županije. Upravo o blagoslovu Svetog Marka koji pada 25. travnja su počeli prvi blagoslovi traktora, a onda je pomjereno to jer je vrlo blizu na uskrsni ponedjeljak. Evo sad 9. puta se već sastajemo ovdje na vrhu ovog brijega Strugače koji je nekako najveći brijeg između Medvednice s jedne strane i Ivančice s druge strane, idealan položaj kao što vidite, prekrasno vrijeme i tu zapravo se skupljaju traktoristi iz 4 općine i grada Krapine. S ove strane je općina Bedekovčina koja je organizator i pokrovitelj, naravno i gospodin Darko Ban načelnik. S druge strane općina Mihovljan, s mene iza leđa općina Mače, ispred mene je općina Sveti Križ Začeti, a ovdje dolje, zahvaljujući Donjoj Šemnici, je grad Krapina. Tako da evo sa svih strana putevi vode na Strugaču.
Ono što mi je drago je da, evo, kao što vidim, bit će ovo rekordan broj traktora, već sad sam izbrojio preko 150, znači idemo negdje prema 200 traktora, što je zapravo jedan jako veliki broj i čini mi se da bi mogao biti rekord ove godine u Borani. Ovo događanje u same traktoriste privlači veliki broj građana koji koriste lijepi proljetni dan za izlet u prirodu sa svojom djecom. Pa djece ima svakako, ali znate, i to se ne mora niko čuditi, jer sve ove obitelji koje ostaju doma, koje rade svoju zemlju, imaju djecu, pa sa djecom idu svugdje. Ja se sjećam, mi smo isto kao djeca sa našim roditeljima išli svugdje, ali to daje dobru nadu da nam ipak naš vrtalj sveta nebo ostal prazni. Novom okupljenju moglo se vidjeti dosta novih traktora koji su znak da se mehanizacija obnavlja i da poticaj za poljoprivredu koje daje Krapinsko-zagorska županija imaju efekta. Ovih 221, znači aktivnih poljoprivrednika koji se bave obrađivanjem zemljišta i imaju uglavnom svi svoje OPG-ove. I to je sigurno dobar znak i po, gledajte, da ima dosta novih traktora, to znači da se obnavlja mehanizacija i nadam se da će se to uskoro vidjeti i na samoj vizuri Zagorja, da će biti sve manje neobradivih površina, sve više obradivih površina i naravno sa prije svega ono što bi ja volio, na čemu ćemo u sljedećim godinama posvećivati najviše pažnje, a to je ekološkoj proizvodnji. Zagorski bregi su idealni za takav način proizvodnje jer još nisu zagađeni s pesticidima, a njihova pitomost pruža dosta pogodnosti za obradu pomoću suvremene mehanizacije, čime se mogu postići odlični prinosi u ekološkoj proizvodnji. Kostelska uskrsna pištola manifestacija je koja ima izrazito dugačku tradiciju. Ove godine održano je 494. pucanje, a posebnost cijeloj manifestaciji daje i činjenica da je otvorena na ostacima Kostelgrada. To je davnašnja želja članova udruge Kostelska pištola Keglevićeva straža, koji su sami na volonterskoj bazi čistili put do zidina, ali nije išlo dok se nije uključila šira društvena zajednica. Priču donosi Nenad Kralj. Na Kostelgradu je otvorena 494. Kostelska uskrsna pištola na kojoj su se okupile kuburaške udruge iz čitave Hrvatske. Samo otvaranje je proteklo s puno emocija. Davna naša želja, meni i mojih prijatelja, je bila da bi jedan put doživjeli da se otvorimo tu našu Kostelsku uskrsnu manifestaciju. I čistili smo i pravili smo puteve i sve što ono što smo mi volonteri mogli sami napraviti bez pomoći drugih nije išlo. I sad kad se to uključila i županija i grad i ministarstvo kulture, evo uspjeli smo i ja mislim da od svih tih kosteljanaca danas koji smo jako sretni, ja sam sigurno jedan od najsretnijih. Uskrsno pucanje u kostelu je tradicija koju treba očuvati za buduća pokoljenja. Evo, naša tradicija potiče iz ovog burga, a da budem točno precizan, ovaj burg nije imao kapeljice svoje. To ispod burga nalazi se crkva u kojoj je Keglević slao svoju stražu da čuva Isusov grob. Znači, to je bilo davne, 1523. godine. Kad su izlazili, kad je bila misa gotova, neko se dosjetio i pucao iz ondašnjih pištola kubora, koja su služila, nažalost, za nešto drugo. Najvjerojatnije poučeni Biblijom da je za Uskrs bilo grmljavine i sjevanja, pa su to iskoristili na taj način. A onda su vješti ljudi i pametnije došli na ideju da naprave malo te veće koje nas služe za lov, krivolov ili ubijanje, nego da se čim dalje puca i evo i do dana današnjega mi održavamo tu tradiciju. U Hrvatskom Zagorju danas postoji mnoštvo kuburaških udruga, sve one potiču s ovog mjesta. Ne znam točno koliko ima sve ukupno, na području grada Pregrada djeluje 7 udruga. U Hrvatskoj se to preširilo, niče ko gljive poslije kiša, ali se i tako gase. A ne znam točno koliko je, ali po nekoj registraciji navodno 38 udruga. Danas je ovdje, su 4 udruge za sad. Sad kad budemo se spustili, nadam se da će se pridružiti još nešto neki, ali meni je posebno drago što je to danas Hrvatsko u malom. Mi danas imamo tu krajni jug, naše goste iz Dubrovnika. Imamo istok Osijek, imamo Turopoljski banderi, imamo Bakarsku građansku stražu, Svetonedeljsku gardu. To je nama jako drago kad nam ti ljudi dolaze i mi odlazimo kod njih.
Ovaj susret na Kostelgradu ima posebno značenje za same Kuburaše, ali i za čitavu Krapinsko-Zagorsku županiju. Evo, danas je poseban dan, jer je prvi puta nakon ko zna koliko stotina godina ovdje baš na Kostelgradu napravljeno otvaranje manifestacije i naravno veliko uzbuđenje ljudi ovdje, prije svega sa Kostela, ali onda iz grada Pregrade, ali i za Krapinsko-Zagorsku županiju, jer ipak je to jedan poseban doživljaj, jedan poseban ambijent. Kostelgradske zidine su nakon dugo godina konačno ušle u program zaštite te se krenulo u njihovo konzerviranje, a postoje ideje kako očuvati našu ostalu kulturnu baštinu. Ministarstvo kulture drugu godinu za redom sa, ja moram reći, to još uvijek simboličnim sredstvima je krenulo u obnovu Kostela, ali u svakom slučaju potez za pohvalu. I inače, razumijem da je za vrijeme rata nije bilo moguće ulagati u našu kulturnu baštinu, u dvorce, u kurije, burgove. Međutim, danas je situacija sasvim drugačija. Kad se prodaju pojedini dvorci, postoji pravo prvokupa općine ili grada, županije i države. I mislim da bi svi zajedno trebali sjesti i napraviti jednu državnu strategiju da se otkupi ti dvorci. Evo, momentalno u Krapinsko-Zagorskoj županiji dva dvorca na prodaju. Barem jednog od ta dva bi mi trebali zajednički kupiti, preko europskih fondova ga obnoviti i dati im novu namjenu. I mislim da je to ono i što sam ja potencirao prema Ministarstvu kulture, da zajedno sjednemo i da dogovorimo da pola plati Ministarstvo kulture, a drugu polovicu da plati Krapinsko-Zagorska županija i jedinica lokalne samouprave na kojoj se to nalazi. Konkretno govorimo o dvorcu Mali Tabor koji spada pod općinu Humna Sula. Ova manifestacija ima veliko značenje i treba ju posebno čuvati jer ima veliki potencijal. Uskrs kao najveći kršćanski blagdan i ova tradicija pucanja iz pistole ovdje je izuzetno, izuzetno bitna i naravno treba njegovati. Gledajte, ovdje danas su počasne vojne postrojbe praktički iz svih dijelova Hrvatske i sutra za sam Uskrs će biti ovdje, za Uskrsni ponedjeljak će biti ovdje i koliko to i ljudima znati kad su odlučili Uskrs provesti ovdje s nama u Zagorju, a da nisu doma sa svojim obiteljima. Prema tome i to treba izuzetno cijeniti i poštivati. U Hrvatskom Zagorju ima puno ovakvih dvoraca koji su prije svega kulturno dobro, a tek nakon toga oni ulaze kao potencijalno turističko odredište. U master planu turizma su naravno oni obrađeni i opisani, ali smo išli sa projektima koji su realni. Ovo više spada u onaj kulturni dio. Naravno da mi svoje dvorce, kurije trebamo staviti i u turističku ponudu, ali ovo je prije svega pitanje sačuvanja kulturne baštine. Mislim da je to ipak tu prvenstveni projekat, pogotovo recimo sa Kostelom, Cesargradom, koji se sigurno nikada neće obnoviti na onaj način kako su bili prvobitno sagrađeni. Međutim, da se barem ove konture koje su ostale zidina uspaju konzervatorski zaštititi, da i pokoljenja koje dolaze iza nas da vidi da je ovdje bio Kostel i da uz edukativne table i sve ono što današnja tehnologija omogućuje, da ipak sačuvamo jedan dio naše povijesti i kulture. Nakon otvaranja manifestacije svi su se spustili do područne škole u Kostelu koja je bila postavljena izložba prikaza običaja uskrsnog stola u druge kostelska žena. Dodatan štimung svemu dali su članovi tamburaškog sastava Vinski brati i zaželjev si dobrodošlicu svim gostima. Ako volite neobične eksponate, onda imamo nešto za vas. U Tehničkom muzeju u Zagrebu do nedjelje možete razgledati unutrašnjost podmornice iz Drugog svjetskog rata. Ova podmornica, iako teži oko 40 tona, pripada skupini džepnih podmornica. Priču donosi Ivana Lovrečić.
Pretpostavlja se da je ova mala podmornica P901 posljednji primjerak od serije od ukupno 22 sagrađene ronilice toga tipa. Izrađena je u Italiji prije više od 70 godina, a cijeli je radni vijek provela u Jadranskom moru. Iskoristili smo prigodu ovoga školskih praznika da otvorimo za javnost našu podmornicu, dakle naš najveći, najteži i svakako najinteresantniji eksponat koji imamo u odjelu prometnih sredstava. Ulazak u podmornicu je uvijek neka poseban doživljaj za sve posjetitelje, pa evo tako i ovih dana. Tehnički muzej Nikola Tesla jednom godišnje svojim posjetiteljima pripremi pravu poslasticu. Podmornicu iz Drugog svjetskog rata tamo možete vidjeti svaki dan, ali promotriti što skriva njezina unutrašnjost možete tek nekoliko dana u godini. Ona izgleda mala, recimo to su džepnog tipa, ima popularno su ju prozvali Mališanom ili P901 nakon Rusijskog rata, specifična po tome što je bila namijenjena za zasjede. Dakle, imala je od naoružanja dva torpeda koje je ispalila, kad ih ispalila, znači od lovca postala je lovina, trebala je znači, u neku bazu gdje bi ponovno napunila torpeda. S njom posada koja su činila četiri mornara, dakle u kojoj se uključio jedan časnik, je mogla se kraće zadržati pod vodom po nekoliko sati, nije imala neku veliki radijus kretanja, ovoga je bila namijenjena za plića mora, poput recimo Jadranskog mora, Crnog, Sredozemnog. Iako ratna podmornica, Mališan nema zabilježenih ratnih djelovanja. S kapitulacijom Italije ostala u Puli, kasnije preseljena u Split, gdje je do kraja 50-ih služila za obuku mladih podmorničara i za veće podmornice. I nakon toga, naravno, smještene tu kod nas je dostupna javnosti u ovakvim akcijama koje organiziramo svake godine. U podmornicu se ne može ući tek tako. Treba paziti da nam odjeća dopušta slobodne pokrete jer su ljestve za ulazak uske, a prostor unutra skučen i koncentracija kisika je smanjena. Također, iako je podmornica restaurirana, u njoj se osjeti miris dizel goriva. Gledajte, ima cijeli niz instrumenata koje su služili za odnosno različitih ventila, dakle cijevi za balastne vode, za uređaje koje su koristili, ovoga, makar sve je spartanski, znači ima instrumenata, nema tu neke elektronike, neke posebne kao danas, nekih radara i svega toga, ovo je stvarno ovoga, minimum da oni prežive, da se snađu pod vodom dok su i da prežive, dakle ta borbena djelovanja koje su na raspolaganju. Evo, stvarno je tjesno, klaustrofobično, miris, bez obzira što ona restaurirana je čisto, još uvijek ostane miris ulja, masti, dizel goriva, kiseline akumulatora. Dakle, ovdje boraviti u ovakvom prostoru u pravim ratnim uvjetima mislim da stvarno treba biti jako hrabar i imati jako dobru volju. S obzirom na ovu podmornicu, današnje su pravi luksuz u kojem mornarima baš ništa ne nedostaje. Napretkom tehnologija i plovidba podmornicama ipak je postala sigurnija. Kažu da je zadnje riječi njemačkih podmorničara je Achtung, Dichtung. Dakle, kad počne voda prodirati u podmornicu, znači jako su male šanse da ostanete živi, preživite. Dakle, oni imaju mogućnost da te rupe sa posebnim pregradama zatvore, ali u ovoj male podmornici, eto, mislim da teško to zamisliti uopće. Podmornica je duga 15 metara i široka 3. U njoj nema stolaca i namještaja, tako da su mornari stoički morali podnositi smjene u podmornici. Kad su izašli na plovidbu, posada četvoročlana, oni su mogli po 5 sati, recimo do 5 sati biti bez izlaska van na površinu. Nakon toga morali su van na površinu da jednostavno obnove, otvore ova dva otvora i da se cirkulacija zraka, prirodnom cirkulacijom, da uđe unutra svježi kisik, da mogu disati, nakon toga ponovno dole. U principu, današnje nuklearne podmornice, jedini ograničavajući faktor je ljudska psiha, koliko možete boraviti odvojeni od obitelji, sa istim ljudima, u istim tim uvjetima dole. Dakle, hrane mogu nakrcati koliko treba, ali dakle, koliko gledati iste face i ono, biti u takvim uvjetima rada, života, nije jednostavno. U podmornici je moguće pogledati kroz periskop, vidjeti navigacijske uređaje i strojarnicu, te barem nakratko iskusiti život podmorničara u uvjetima Drugoga svjetskog rata. Ja sam Tvrtko i prvi sam ušao u podmornicu. A ti si danas prvi ušao, kako ti je bilo?
Bilo je super, ima puno kontrola. Znači, periskop je velik, visok i dosta se vidi kroz njega. Jel možeš zamisliti da ti radiš u takvoj podmornici? Ima puno tih kontrola, kao što sam rekao. I znači, ja ne znam, i jako je stisnuto. Ja ne znam kako su 4 člana mogla tu biti. A kako su 4 člana posade plovila ovom podmornicom, možete osjetiti na svojoj koži. Vremena imate još ovaj vikend od 10 do 13 sati u Tehničkom muzeju Nikola Tesla. U svakom Izlet Ekspresu najavljujemo vam manifestacije koje možete posjetiti. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje događaje možete posjetiti već ovoga vikenda. Ove subote u Kutini se održava tradicionalna manifestacija Dan planeta Zemlje na biciklu ili jednostavno Kutinska biciklijada, koja iz godine u godinu okuplja sve veći broj ljubitelja vožnje na 2 kotača. Značaj je velik, znači osim što obilježavamo Dan planeta Zemlje, ujedno i promoviramo upotrebu bicikla kao prijevoznog sredstva, znači okrećemo se totalnoj ekologiji ovom manifestacijom, potičemo obilježavanje biciklističkih ruta s ciljem da se spojimo na nekakve veće cikloturističke transverzale i puteve. Okupljanje sudionika na startu je već od 10:30. Duža ruta kreće u 11 sati sa gradskog trga, kraća ruta kreće u 11:15 sa gradskog trga. I ove su godine pripremljene duže i kraće rute vožnje. Duža ruta vozi mjesnim odborima Kletište, Selište, Ciglenica, spušta se preko Gračanice na Osekovo, do Popovače i nazad do prijamnog centra u Repušnici, dok kraća ruta ide direktno sa gradskog trga do prijamnog centra u Repušnici. Za one koji dolaze iz smjera Zagreba, i ove godine vozi poseban vlak Bike Express. U nedjelju 23. travnja Kutina će ponovno biti domaćin automoto natjecanja, koje je posljednjih godina na velika vrata vratilo automoto sport u Kutinu. Riječ je o Kupu Moslavina 2017. autoslalom utrci koju organizira sportski autoklub Moslavina. Kutinčane očekuje i ove godine spektakl, pogotovo zato što je ove godine to i međunarodna utrka, dolaze nam strani vozači i ove godine imamo veći broj prijavljenih natjecatelja nego prošle godine. Natjecanje se boduje za prvenstvo Hrvatske, za prvenstvo Sjeverne lige i za prvenstvo centralnoevropske zone. Utrka se održava pod pokroviteljstvom grada Kutine, Sisačko-moslavačke županije te gradske i županijske turističke zajednice. Kutina će se promovirati i u Hrvatskoj, a i u međunarodnom krugovima. Grad, s obzirom na ovakav vrstu događanja, ne košta puno, a promocija je jako velika i iz toga smo zadovoljni. Zadovoljni smo i 2014. i 2016. što je toliko građana izašlo na ulice i promatralo tu utrku. Ono što nam se posebno dojmilo je da je to obiteljski događaj gdje su obitelji izlazile sa svojim djecom i gledali svi zajedno utrku. Pa staza ide isto kao i prošle godine. Nismo je mijenjali konfiguracijski zato jer je zahtjevna i izazovna je za vozače i zapravo odskače od svih ostalih staza koje se voze u autoslalom. Voze se 4 vožnje. Prvo je trening i onda se voze 3 vožnje koje se zapravo boduju. Organizator ovim događanjem mladima želi poručiti da postoji mjesto i vrijeme gdje mogu dokazati svoje brzinske vještine za upravljače, ali da to nikako ne bi smjelo biti u svakodnevnom prometu. Dakle, u nedjelju od 10 sati dođite u Kutinu uživati u autoslalom utrci. Zabave sigurno neće nedostajati. Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas.
Slobodan vikend svakako iskoristite i posjetite neke od navedenih manifestacija. Također vas podsjećam kako nam sve svoje ideje, prijedloge i priče možete pisati na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na portalu u videoteci Mreže. Nove zanimljive priče donosimo vam i sljedeći tjedan, a do tada uživajte u ostatku dana i do idućeg tjedna. Lijep pozdrav!